ponosni smo što smo branili grad s najhrabrijim među nama i što nam je bio prijatelj u miru, poručili branitelji na obilježavanju 7. godišnjice smrti hrvatskog viteza, pukovnika Marka Babića. Marko je bio motiv, Marko je bio magnet, okupljao je ljude. Njegov odnos prema Hrvatskoj najbolje se pokazao u vrijeme kad je bilo najpotrebnije. 406 obitelji iz Gunje zatražilo kontejnerski smještaj. Stiglo je tek 18 od tek 30 koliko se malih kućica očekuje ovih dana. Ipak dovoljno velikih za one koji čekaju početak gradnje svojih poplavom razorenih kuća. U današnje vrijeme rijetko ili gotovo nemoguće vidjeti ručnu vršidbu pšenice, no vidjeli su je mnogi danas na Ilijinom i Rezinom stanu u okviru manifestacije koja je postala turistički hit istočne Slavonije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Prvi srpanjski vikend tradicionalno prolazi u znaku žetve, najvažnijeg sezonskog posla na istoku zemlje. Na istoku županije i dalje borba s posljedicama katastrofalne poplave. Prvi takozvani kontejneri u kojima će boraviti Gunjanci čije su kuće srušene i koji dolaze svaki dan čistiti, stigli su u Gunju. Smješteni su na igralištu osnovne škole. 406 obitelji čeka na ulazak u njih. Eto novog problema, kome dati prednost. Priču donosi Jasenka Kordić. Kontejneri su površine 13,5 četvornih metara i u njima će biti smještena po jedna obitelj. Jedan kontejner bit će s tuševima, dva s perilicama rublja, pojašnjava Lucić i dodaje da će ovo biti, s obzirom na prilike, pristojan smještaj za ljude koji su ostali bez svojih domova. Ljudi su oduševljeni s tim kontejnerima, oni su klimatizirani, mala je to površina 13,5 kvadrata, to ljudima treba da, samo da prespavaju, tu će biti 4 kreveta. Znači na kat će biti krevet, ali njima treba da oni da svoje kuće obnavljaju i da imaju gdje prespavati. Kontejnera je na igralištu 18, dio pristiže ovih dana, nakon čega bi ukupni broj trebao biti 30. I tu nastaje veliki problem. Prijavilo se 406 obitelji i možete misliti kakav će moj sad biti zadatak da tih 30 kontejnera rasporedim na 406 obitelji. Prvi će dobiti oni čije su kuće već srušene, ali čak niti za njih nema dosta. Kriteriji za odabir će biti ovim ljudima koji znamo da su im već srušene kuće ili kojima smo sigurni da će se kuće rušiti. Međutim, u Gunji je već 40-200 kuća srušeno, tako da neće ni oni svi dobiti. Ja sam tražio barem 200 da dobijemo, sad koliko ćemo dobiti i kada ćemo dobiti, ja se nadam da ćemo sigurno još dobiti, samo ne znam kada. To će se pitanje morati riješiti jer obnova tek kreće. Kako je najavljeno, objekti predviđeni za obnovu svrstani su u 4 kategorije, a obnova je moguća kroz 3 modela. Lucić je programom obnove zadovoljan. Po meni je to sasvim u redu. Komisije će sada krenuti iz Ministarstva graditeljstva i statičari koji će točno odrediti koja je kuća za rušenje, koja je oštećena preko 70.000 kuna, koja je od 40 do 70.000, imamo ovo do 40, odnosno 40.000. Ljudi mogu sami sebi u prvoj i drugoj. Ukoliko sve bude po planu i obećanjima, hoće li se Gunjanci do zime vratiti u svoje kuće? Pitanje je to koje sve najviše zanima. Ministarstvo kaže da će se svi Gunjanci vratiti između Božića i Nove godine, da će se svi vratiti. Ja bih bio jako sretan da se svi vrate tada, vidjet ćemo. I 7. godinu zaredom cvijeće i svijeće na njegovu grobu. Obitelji i prijatelji na misi zadušnici. A potom prigodno spomen sjećanje na njegovoj Trpinjskoj cesti. Okupio ih je i nakon smrti kao što ih je okupljao u vrijeme rata, ali i mira. Marko Babić na današnji dan prije 7 godina izgubio jedinu bitku, onu s bolešću. Otišao je prerano, u 42. godini života. Pukovnik, zamjenik zapovjednika 3. bojne 204. Vukovarske brigade, jedan od najbližih suboraca i zamjenik legendarnog zapovjednika general bojnika Blage Zadre. U organizaciji Udruge hrvatskih branitelja Trpinjske ceste organiziran je i 7. memorijalni malonogometni turnir posvećen Marku Babiću.
sin i heroj Vukovara, Marko Babić, zapamćeni kao vukovarski branitelj koji je na Trpinjskoj cesti uništio najviše neprijateljskih tenkova, bio je neustrašivi ratnik i jedan od najvećih domoljuba, poseban čovjek koji je u svome kratkome ali burnome životu pokazao osobine kakvih nažalost danas nema puno. Reći će njegov prijatelj i suborac Zvonko Milas, nazvavši ga magnetom koji je privlačio ljude u ratu i miru, a nastavio i poslije smrti. Marko je jednostavno privlačio ljude, jednostavno ih je svojim odnosom, ali ne prema svima, prema prijateljima, prema doista ljudima, jednostavno ih je okupljao, ne na način da ih je zvao, nego tamo gdje je Marko, tamo su bili i ljudi. To je tako bilo i u ratu, uz njega ste osjećali sigurnost, uz njega ste osjećali jednostavno zaštitu. To je bio Marko i danas isto tako, na spomen njegovog imena, ne samo u Vukovaru, nego po cijeloj Hrvatskoj su njegovi, neću reći poštovatelji, ali doista ljudi koji znaju ko je Marko bio, koji ga cijene, čak i oni koji ga nisu nikad vidjeli, imaju, možemo doslovno reći, određen respekt prema svemu onom što je Marko napravio za Hrvatsku i uopće za sve nas. A za sve što je učinio za Hrvatsku i sve nas, mišljenja je Milas, Marko zaslužuje da jedna od vukovarskih ulica u kojima se borio ponese njegovo ime. Sjećanje na Marka posebno je bolno njegovoj obitelji. Marko je bio naš najmlađe dijete. On je bio uzor i za mene i za sestru. On je bio, volio je ovaj grad Vukovar, volio je Hrvatsku, volio je ljude i dao je sve od sebe. Ja mislim da je dao sve od sebe do zadnjeg dana i da to ljudi uvide danas i vide i zato mu dolaze i ovdje i obilježavaju te godišnjice. Obilježavanje godišnjice Markove smrti organizira Klub branitelja i dragovoljaca Domovinskog rata Trpinjske ceste 1991. u ime kojega je govorio Miroslav Josić. Prisjetivši se Marka kao najvećeg i najhrabrijeg od svih, Josić je izrazio zadovoljstvo što je memorijalni malonogometni turnir okupio 32 ekipe i što se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva branitelja. Marko je znao koliko je važno ne zaboraviti kako se teško i krvavo stvarala Hrvatska država, te je stoga i bio jedan od inicijatora snimanja dokumentarne serije Heroji Vukovara, rekao je zostalo zamjenik vukovarsko-srijemskog župana Željko Cirba. Ministar branitelja Predrag Matić podsjetio je kako su već na početku rata ubijeni Markovi roditelji, ali on nikada nije iskazivao mržnju prema nikome, nego samo ljubav prema gradu i domovini. Ako za Blagu Zadru s pravom kažemo da je bio mozak obrane i Vukovara, ali pogotovo Borova naselja i Trpinjske ceste, onda je Marko bio srce, bio pesnica te obrane i zajedno s Andrijom, zajedno sa Grgom, Žiletom, sa svim ostalim braniteljima, tu se ne smije nabrajati jer uvijek se nekoga izostavi pa se nađu pomalo i uvrijeđeni, ali Marko simbolizira sve te branitelje koji su dali svoj život ovdje na Trpinjskoj cesti, ali i cijeloj obrani Vukovara. Nad Trpinjskom cestom, grobljem tenkova, ulicom junaka, i danas je lebdio duh pukovnika Marka Babića. I danas su njegovi prijatelji okupljeni u omiljenom kafiću, gledali prema vratima hoće li doći, barem na kratko, jer za njih on nikada nije ni otišao. Nikada nisu otišli srca svojih najmilijih, ali i sjećanja svojih sugrađana ni desetorica poginulih hrvatskih branitelja Vinkovačkog mjesnog odbora Stjepan Radić. U zahvalu za njihovu žrtvu postavljena je spomen ploča koju je prije euharistijskog slavlja blagoslovio vojni ordinari monsignor Juraj Jezerinac. Sve to upriličeno je u župi svetih Čirila i Metoda u Vinkovcima povodom crkvenog oda i proslave dana mjesnog odbora. Imena desetorice hrvatskih poginulih branitelja drugog mjesnog odbora Stjepan Radić trajno su zabilježena osim u srcima i na spomen ploči ispred župne crkve svetih Čirila i Metoda. Sjećanje na desetoricu hrabrih junaka obilježeno je povodom proslave crkvenog goda, kao i dana mjesnog odbora Stjepan Radić Vinkovci. Trajni zapis mora ostati, trajno sjećanje i u mislima i u srcima, jer ti su ljudi dali najviše, branili su, nikad nije neprijatelj kročio u Radićev blok, bili su u samom dodiru, cijelo vrijeme rata bili su u samom dodiru na crti bojišnice. Oni su polaganjem svojih života za slobodnu domovinu jamčili zabranu ulaska agresora na njihov prostor. Došao sam na ovu svečanost odati priznanje hrvatskim braniteljima koji su položili živote u obrani i Vinkovaca i ovog mjesnog odbora, ali i cijele Hrvatske.
Kao svi nazočni, dvije majke poginulih hrvatskih branitelja s krunicom u rukama došle su odati počast svojim istinskim herojima, koji su kao mladići otišli u rat iz kojeg se nisu vratili. Moj Željko je poginuo ovdje u Vinkovcima, u Aninoj ulici, njih troje je poginilo. On je rekao kad je odlazio, mama, ko ostane živ, lijepo će živjeti. Međutim, evo šta se dešava. Moje sin isto imao 21 godinu, poginuo je kod Slavonskog Broda, ali sam ga vidjela, hvala Bogu, imala sam tu sreću da su ga donijeli cijeloga. I eto, ostao mi je taj kamen za uspomenu od njega. Kamen za uspomenu i kamen spoticanja. Svi se slažu u jednom. Vrijeme je doznati istinu o Domovinskom ratu. Jer mora se znati istina o tom ratu koji je bio. To je bio pravi agresorski rat. Tu se ne treba bojati istine. Ja mislim da će nas jedino istina osloboditi. Vojni ordinari Juraj Jezerinac blagoslovio je spomen ploču desetorici poginulih, koji su svoju istinu ponijeli sa sobom u neki mirni svijet, među svoje nebeske zaštitnike, svete Čirila i Metoda. U nastavku dnevnika o slavonskoj poljoprivrednoj svakodnevici. Nakon nekoliko mjeseci mira, proizvođači mlijeka opet su se našli pred potencijalnim problemom. Naime, kako nam je pojasnio predsjednik udruge uzgajivača goveda Vukovarsko-srijemske županije Branko Garvanović, postoje naznake ponovnog pada cijene mlijeka, a otkupljivači su u problemima zbog velikog uvoznog lobija, što će se poput domino efekta odraziti na male proizvođače. Josip Majer. Proizvođači mlijeka ponovno su u strahu i ovoga puta naravno zbog cijene mlijeka. Neslužbeno smo doznali da će prerađivačka industrija od nas proizvođača sirovine jednostavno smanjiti otkupnu cijenu. Zbog čega? Zbog toga što navodno imaju problema. A problem predstavlja uvoz mlijeka. Vrijeme se nije gubilo, stoga su ovaj tjedan predstavnici proizvođača mlijeka i prerađivači održali sastanak u resornom ministarstvu na temu cijene mlijeka. Rečeno je kako je cijena mlijeka već počela padati na području zapadne Europe, što se dakako reflektira i na Hrvatsku, iako je trend pada cijene mlijeka zaustavljen. Loše stanje hrvatskog mljekarstva potvrdili su prerađivači. Kako? Im je pala potražnja, u stvari prodaja mlijeka nekih 20%, kako su im puna skladišta. Što je čudo, jer obično u ovo vrijeme, pred sezonu i ovo vrijeme, onda se ta skladišta obično prazne. No ove sezone očito ne, stoga proizvođači s razlogom strahuju. Sastanak u Ministarstvu poljoprivrede iznjedrio je ipak određene zaključke. Oni su se složili s tim, pa i sama prerađivačka industrija, da definitivno nije fair da mi ove probleme koji se pojavljuju pred prerađivačima, da mi proizvođači sirovine, da mi to snosimo. Iako je cijena do sada bila prihvatljiva, za proizvođače ipak nije u potpunosti bila zadovoljavajuća. Mi smo do sada dobivali, to je cijena bila nekih 36 eurocenti, znači kod nas, dok je prosječna neka cijena u Europi bila negdje oko 38. Znači, to je sada nekoliko centi, eurocenti kod njih palo, sad kod nas je to se zadržalo na ovome dijelu. No, s obzirom na dosadašnja iskustva, mljekari nemaju pretjeranog povjerenja, jer složili su se neovisno o nedostatnim količinama mlijeka na hrvatskom tržištu. Od strane domaćih proizvođača, sve veći broj farmi zatvara svoja vrata i prestaje s radom, a najave smanjenja otkupne cijene mlijeka tomu dakako ne idu u prilog. Poljoprivrednicima ne ide u prilog ni činjenica da ovogodišnja žetva ne obećava visoke urode. Teško će se ponoviti rekordna žetva kakva je bila lani. Stručnjaci navode više razloga, od loših vremenskih uvjeta, slabe prihrane do sijanja takozvane tavanuše. No mi se danas nismo bavili ekonomskom vršidbom, nego onom turističkom. Kruh naš svagdašnji, žetva i vršidba u prošlosti, tradicionalna je to manifestacija Županjaca, koja je po 12. put organizirana od turističke zajednice grada Županje. Ovo je jedinstveni prikaz života slavonskog seljaka koji sa svoje dvije ruke radio teške poslove. Ručna košnja pšenice samo je jedna od tih poslova, a koja je danas svim zainteresiranima prikazana na Ilinom i Rezinom stanu. Žetvena jela, odjeća, poslovi vezani uz žetvu, okosnica su ove manifestacije. Uvjerila se u to i naša Helena Spahić.
Nema kruha bez brašna, ani brašna bez pšenice. To ipak najbolje znaju naši stari koji u prošlosti nisu znali za strojeve, već samo za svoje dvije ruke s kojima su sve stvarali. Danas je pak rijetko ili gotovo nemoguće vidjeti ručnu vršidbu pšenice. Mi smo je ipak vidjeli, i to na Ilijinom i Rezinom stanu koji je po 12. put stanica svima koji žele uživati u starom načinu žetve i vršidbe. Kosti su normalno kosili, žene rukovedaju, imaju snopari koji vežu, djeca koje donose vodu. Tako, ali sve to se moralo raditi po najvećoj vrućini. Radimo, rukovedamo, žito kosimo, radimo, sa srpom kupimo, uzice vežemo, vruće, pa prije se radilo po najgore vrućini. U 2 sata smo se mi dizali i radili. Kad smo već kod vremenskih prilika, i ova žetva bila je jednako vruća kao i prije, ali i jednako teška. Vrijeme je poslužilo svima onima koji su posjetili ovu već nadaleko poznatu tradicionalnu manifestaciju. Vidjeli smo prikaz žetve i vršidbe u prošlosti i vjerujem da ćemo ovu priču i našu tradiciju nastaviti. Ne, ovo je već 12. godina i drago nam je da je ove godine su se pojavili i gosti iz Brazila, i gosti iz Kine, i gosti iz Japana. Ali domaći, koji iz godine u godinu sve više uvažavaju tradicijski prikaz, možda ne u tolikoj mjeri koliko je očekivano, napomenuto je. Neki su okušali ručnu košnju, kao i županjski gradonačelnik. Mislim da je ova manifestacija iz godine u godinu sve kvalitetnija, sve bolja i bolja. Mi znamo kakva su vremena oko nas, ali evo naša turistička zajednica, ona županjska turistička zajednica na čelu sa Mirkom Bačićem i sa ekipom entuzijasta iz godine u godinu sve bolje i bolje to organizira. Ovo je bila idealna prilika ne samo za ručnu košnju žitnog polja, već za kušanje slavonskih specijaliteta, kao i za prikaz domaćih rukotvorina. Izletnički vlak Žetelac Ekspres i ove godine dovezao sve zainteresirane za žetvu i žetvene običaje. Prikaz života seljaka poprima sve veće razmjere u razvijanju kontinentalnog turizma. Ako ovakva manifestacija nije dokaz, onda zaista ne znamo što je. Naravno da je dokaz i ta manifestacija, ali i brojne druge nastale prije 50 godina. Danas se zna ono što se tada nije moglo ni naslutiti, da su one temelj današnjeg kontinentalnog turizma. Jedna od njih dolazi iz Đakova i dovodi u Đakove brojne posjetitelje. Nekad bilo, sad se snilo. Program je pod kojim se sinoć otvoreni 48. Đakovački vezovi. Ispred Đakovačke katedrale odigran je glazbeno-scenski prikaz kojeg je pratio veći broj dužnosnika iz crkvenog, političkog i javnog života Hrvatske te brojna publika. Nakon svečanog otvorenja program se preselio u vezovski šator gdje se zabava nastavila uz nastupe tamburaških sastava. Ovogodišnja manifestacija u trajanju od mjesec dana završava sutra i to svečanom povorkom na kojoj će folklorne skupine, svatovske zaprege i jahači proći ulicama Đakova te pokazati svu raskoš i bogatstvo slavonske ljepote i izvornog narodnog folklora. Sutra navečer birat će se najljepši u tradicijskom ruhu. Evo vam još prigode biti dionikom velike završnice Đakovačkih vezova. Budite i dionikom našeg programa ove subotnje večeri, cijenjeni gledatelji. Hvala što ste bili s nama u Dnevniku. Doviđenja, do sutra.